ponovno je tu jedan fićo, jedan izuzetno lijep primjerak, evo, koji služi u reklamne svrhe. Ali evo, moja je želja da putem YouTube kanala što više snimim ovih starih vozila i da vam ih predstavim na neki način i da ih sačuvamo od zaborava. Evo, ja se zahvaljujem prije svega vlasnicima pizzerije Imperije u Žvincama, ćevabđenice pizzerije, koji su ustupili ovo vozilo na test, na predstavljanje, nazovite kako hoćete. I evo, drago mi je da se danas družim sa jednim ovakvim automobilom koji je simbol jednog vremena, proizveden pa negdje blizu 3 milijuna primjeraka, ako uzmem u obzir cjelokupnu proizvodnju u Italiji, Austriji, Španiji i Jugoslaviji. Šta reći, fićo. Nastao 1955. proizvodio se do 1985. godine. Konkretan fićo je iz 1981. godine. Ovo je zastava 750, što znači da ga pokreće motor 767 kubnih centimetara snage, 25 konjskih snaga. Da li je to dovoljno za današnje uslove? Da li se isplati voziti fićo, evo, u današnje vrijeme kada smo naviknuti na neke modernije automobile, pitate se. Ja mislim da ima smisla voziti fićo, prije svega bit ćete primijećeni. Njegova registracija je jako povoljna, potrošnja goriva, naravno rezervni dijelovi su tu i tamo, možemo se njih svrstati u razred jeftinih dijelova, mada je neke teško nabaviti, posebice gume. Ovaj fićo konkretno ima nove gume, vjerovali ne, ali bilo je muke da se one nabave. Ono što je fićina prednost u današnje vrijeme svakako je njegova veličina. Parkirati se možete gdje god poželite. Također, za one koji vole čeprkati oko automobila, fiću možete održavati i sami, dosta toga možete zaista sami popraviti.